Evo sve vas srdačno pozdravljam, draga braćo i sestre, dragi prijatelji, svima želim obilje Božjih blagoslova. Posebno pozdravljam sve vas koji nakon duže vremena možda ste danas zajedno sa nama. Dobro nam došli, ugodno se osjećajte. I evo, hvala Bogu, godišnji odmori minuše, polako se okupljamo i hvala Bogu što nas je do ovdje doveo, što nas je pratio i čuvao. Jednu informaciju možda koju smo malo propustili i reći u obavijestima, sljedeće subote, bez obzira na kongres koji će biti u Maruševcu, ovdje će biti normalno organizirano prijepodnevno bogoslužje, dakle u 9 sati i 30 minuta za sve vas koji ostajete ovdje, tako da znate da u 9:30 će ovdje biti redovito bogoslužje, ali bi vas ohrabrio da u što većem broju se isto tako odazovemo na kongres u Maruševec. Stvarno cijena autobusa 40 kuna, rekli smo odavde 15 do 8 kreće ispred Rakovčeve. Prijavite se, evo, još danas dobili smo vrijeme milosti, jer braća i sestre upravi moraju organizirati autobus i tako dalje. Evo, hvala vam što ćete se odazvati, što ste razumjeli ovu potrebu i mislim da ćemo svi imati blagoslove da budemo na ovom kongresu u što većem broju. Ono što sam danas odlučio podijeliti zajedno sa vama je zapravo jedna moja zapravo posljednja propovijed koja je bila ovdje na popodnevnom bogoslužju kada sam vas pozvao, dakle, da dođete u što većem broju na popodnevno bogoslužje. Jedan dio vas je bio, ali zbog vas koji niste bili, ja sam odlučio danas ponoviti tu propovijed. A znate da stari Latini kažu repetitio est mater studiorum, što će reći ponavljanje je majka učenja, tako i vi koji ste bili, ja vjerujem da ćemo se malo ponovo prisjetiti onoga što smo onda govorili. Prije nego što krenemo, evo ja ću uputiti Bogu jednu kraću molitvu. Dragi naš nebeski Oče, hvala ti za ovu prigodu i mogućnost da još uvijek možemo na miru dolaziti na ovo tvoje mjesto, da tebe hvalimo i slavimo, jer jedino imenu tvojeme pripada čast, hvala i slava. Molimo te ovog trenutka za vodstvo Duha Tvoga Svetoga, da možemo razumjeti što nam poručuješ kroz Tvoju svetu riječ. Hvala ti, Oče, i sve te to molimo u imenu Isusovom. Amen. Ne znam koliko se vidi, nažalost, evo, u fazi smo da kupimo novi projektor. Ovaj polako je dao svoje što je trebao dati, pa ćemo malo i zamračiti. Dogovorili smo se ove prednje prozore da tijekom dana bude ovako jasnija slika. Ovdje vidimo, dakle, prvi slajd, što vidimo? Što vidite? Ili vidite nešto? Da ja vidim uopće da li vi vidite, ili ja moram objašnjavati što se uopće vidi na slajdu. Recite mi što vidite. Osoba koja je zapravo tko? Prema umjetničkom prikazivanju, to je Isus. Naravno, postoje različiti umjetnički izričaji različitih slikara kako prikazuju Isusa. Dakle, ovo je jedna od uobičajenih Isusovih slika. Kada razmišljamo o Isusu, što nam sve pada na pamet, koje asocijacije? Nešto najljepše, nešto najbolje, nešto najuzvišenije i sve naj u superlativima, sve nešto najbolje. I stvarno, Isus takav je. On to zaslužuje, zavrjeđuje i Isus zaista je ime iznad svih imena, kako ovdje na zemlji i u cijelom svemiru. Zasigurno. Međutim, vidjet ćete zapravo da Isus dao jednu šokantnu izjavu kad je riječ o njemu. Recite mi, je li neko nekada od vas u svome životu imao susret sa lopovom ili lopovima? Jeste li možda nekada bili pokradeni? Jel'a? U tramvaju, ne znam, bilo gdje. Posao lopova je da iznenadi svoju žrtvu. Da uspješno obavi svoj naum. Ja sam isto tako, nažalost, bio žrtva lopova. Kad su jedan put ja sretan, kreće godišnji odmor, moja obitelj već u Puli, i ja, dakle, krećem iz Zagreba, tada smo stanovali gore na Prevoju, Noel je bio još dosta manji, i ja uz put dolazim u jednu trgovinu bicikala da kupim onu sjedalicu za bicikl, da mogu, povezao sam i bicikl, dakle, da mogu sjedalicu postaviti i montirati na bicikl i da zajedno sa svojim sinom se vozam kroz godišnji odmor
u Puli i da zajedno uživamo. I dođem dakle pred naš stan u Puli, parkiram auto, iznosim stvari, iznesem bicikl, skinuo sam samo zadnji kotač da bi ga mogao staviti u auto, da ga ne rastavljam i tako dalje. I ostavim, bilo je negdje 23:30, znači pola 12 noću. Naravno, ljetno vrijeme, ima još dosta ljudi, ali ne baš previše u gradu. I sad ostavim bicikl gore ispred stana, naš stan je, može se reći, treći kat. I onaj kotač što sam skinuo, stavim ga odmah u stubište kad sam ušao. I znači, kad sam iznio sve to i odem, parkiram auto, možda je prošlo nekih, nije više od 10 minuta dok sam ja parkirao auto i vratio se. I dolazim ja, dođem pred stan, prvo u stubištu nema kotača, dođem pred stan, nema bicikla. Ulazim ja unutra, imali smo goste već, bili su gosti nam, rodbina. Pitam ja svoju suprugu Ankice, gdje se ostavila bicikl? Kaže ona, kakav bicikl? A daj, nemoj se, reko, šaliti, molim te. Znate, znamo nekad tako nekakve smicalice malo napraviti jednim drugima, da malo, više ja možda nego moja supruga. Ja kaže, daj, molim te, reci mi, gdje si ostavila bicikl? Nemoj se šaliti. Ma kaže ona, kakav bicikl, o čemu pričaš? A moja supruga bude temperamentna odmah, jel? A ja kažem, stvarno se nemoj šaliti, gdje si ostavila bicikl? Kaže ona, ne znam o čemu govoriš. I ja ispričam šta je bilo. Nema bicikla! Lopovi perfektno obavili svoj posao. Ja nisam mogao doći k sebi. Tako sam bio ljut, tužan, razočaran. Nema kakve sve emocije mi nisu prolazile kroz glavu. Kad razmišljamo o Isusu, je li moguće da o Isusu možemo razmišljati u kontekstu lopovluka? Je li moguće? Ne znam koliko se vidi, da li sam uspio prebaciti slajd? Ne. Može drugi slajd ako ne uspijem prebaciti slajd. Međutim, gledajte, jedan biblijski tekst, je li ga vidite gore, u naslovu gore, što kaže iznad Isusove slike? Tekst u Mateju, 24. poglavlje, čitat ćemo od 42. do 45. retka. Matej 24. 42 do 45. Ako me želite slijediti u vašim Biblijama, provjerite je li točno čitam. Kaže ovako biblijski tekst. Kaže Isus, dakle bdijte jer ne znate u koji dan dolazi vaš gospodin. Ovo zapamtite. Kad bi domaćin znao u koju će noćnu stražu doći lopov, bdio bi i ne bi dopustio da mu prokopa kuću. Zato i vi budite pripravni, jer će sin čovječi doći u čas kad se ne nadate. Šta Isus kaže? Kako će on doći? Recite mi, jesmo li mi ikada spremni za dolazak lopova? Ikada. U tramvaju vidite naljepnice, jel'e, pazite na svoje novčanike, čuvajte se džeparoša i tako dalje. Ispričao sam dakle, na onom popodnevnom bogoslužju isto jedan slučaj koji nam je ispričao brat od moje supruge, njegovi dobri prijatelji koji žive u srednjoj Bosni, jako uspješni poslovni ljudi, bogati i tako dalje. I šta se desilo njima? Kaže, jednu noć kao obitelj su spavali, normalno spavali, ujutro se probudili, malo su duže spavali. I kad su se probudili, imali su što vidjeti. Spavača soba, cijela kuća, sve u neredu. Sestra Melita danas nam reče da je imala posjetu lopova. Jel, i znate što je rekla? Kaže, lopovi su i druge susjede pokrali, ali kaže, hvala Bogu, kod nje skoro ništa nisu odnijeli. Jer nema niti zlata, niti srebra, nema nakita, tako da su oni gotovo otišli praznih džepova iz njenog stana.
Vidite, nekad je prednost biti adventist u tom smislu. Nemate zlato, srebro i novce, nešto malo. I šta se desilo ovoj obitelji? Probudili se i imaju što vidjeti. Sve razbacano po spavaćoj sobi, ladice izvučene od ormara, sve cijela kuća u neredu. A šta je bilo? Lopovi su u toku noći ušli i uspavali su cijelu obitelj nekakvim plinom. I onda obitelj je zaspala, spavali su jadni, znači ne toliko jaki plin da ih otruje, ali dovoljno jak da tvrdo spavaju. Draga moja braćo i sestre, kad razmišljamo o nama, kršćanima, nama adventistima, mi se ponosimo nazivom naše crkve, jer između ostalog u svom nazivu ima advent. Što znači advent? Baš sam prošlu srijedu imao jedan divan razgovor s jednim jako finim mladićem na štandu i objašnjavao sam mu, pitao je tko smo. Ja kažem kršćanska adventistička crkva. Advent znači dolazak. Očekivanje skorog Isusovog dolaska. Je li moguće da mi koji očekujemo Isusov dolazak, da budemo iznenađeni? Da Isus za nas dođe kao lopov. Je li moguće to? Gledajte, još jedan biblijski tekst u Otkrivenju, treće poglavlje, treći redak, isto tako nas upozorava. Znači, Otkrivenje 3.3. Kaže biblijski tekst ovako. Prema tome sjeti se kako si primio i čuo riječ, vrši je i obrati se. Ne budeš li bdio, doći ću kao lopov i sigurno nećeš znati u koji ću te čas, što? Iznenaditi ili pohoditi. Je li moguće? Zašto Isus to tako govori? Šta nam Isus drugim riječima zapravo želi reći? Naravno, mi kada razmišljamo o Isusu, o njegovom dolasku, a zasigurno nitko od nas ne razmišlja u tom kontekstu da to može biti čas iznenađenja. Nitko od nas nikada, ono malo prije smo konstatirali, nije spreman za dolazak lopova. Nikada. Znate, obično kad lopove obave svoj posao, onda mi zamijetimo i zapazimo zapravo šta se desilo. I zato bi danas želio da, malo smo danas imali duži program, zato ću ja nastojati biti malo kraći, ali nekako sažetije reći ono što sam mislio podijeliti s vama, imajući u vidu jednostavno fizikalne zakone koncentracije. Danas ću na jedan malo, rekao bih, drugačiji način govoriti o jednom od znakova vremena koji nas upozoravaju, koji nam govore neke stvari. Znamo svi, zapravo pretpostavljam da znamo što sutra slijedi za cijelu Republiku i Hrvatsku. Izbor, je li tako? Predizborna kampanja bila, završila se. Sinoć je bilo posljednje sučeljavanje dvaju najvećih stranaka, dakle SDP-a i HDZ-a. I danas je predizborna šutnja. Međutim, znate da predizborna kampanja se vodi još gdje? Gdje još trebaju biti predsjednički izbori? U svjetskoj velesili Sjedinjenim Američkim Državama. Znate na koga se svela, dakle, kampanja? Na kraju dva kandidata, Donald Trump i Hillary Clinton. Međutim, ono što ovu predsjedničku kampanju čini različitom od svih dosadašnjih je što? Učešće još jednog kandidata. Kojega? U prvi put u povijesti Sjedinjenih Američkih Država kandidirao se jedan adventist.
Vjerojatno smo neki od nas se zapitali što jedan dobar vjernik ima tražiti u visokoj politici ili u politici uopće. Jesmo li još uvijek nekako poprilično oprezni i imamo odmak od politike, imajući u vidu zapravo što politika po svojoj naravi biti sve je? Vjerojatno većina od nas jesmo. Da, dakle, ovo je slajd Isusovog dolaska, kako ga opet umjetnici zamišljaju. Spomenuo sam, dakle, već Hillary Clinton, koja je, dakle, ispred demokratske stranke Sjedinjenih Američkih Država i s druge strane je, dakle, Donald Trump. Međutim, nešto jako zanimljivo kad je riječ o Hillary Clinton. Vidjet ćete zapravo zašto sve ovo spominjem, uopće imali ikakve veze ovo sa mojom početnom temom našeg današnjeg razmišljanja o skorom Isusovom dolasku. Ovaj gospodin se zove Saul Alinsky. Vjerojatno njegovo ime vam baš ne govori previše. Nešto kratko ću reći, a poslije ću malo šire reći o njemu. Saul Alinsky, dakle, bio je jedan američki i pisac i vrlo je onako poznat u američkom društvu kao jedan od uspješnih aktivista, da tako kažem, organiziranja različitih zajednica. I on je imao, dakle, jedan pristup gdje je govorio da zapravo treba na jedan radikalan način provoditi određene aktivnosti da bi se društvo moglo organizirati da u konačnici postigne svoj cilj koje je ono zamislilo, a da taj cilj bude u dobrobiti društva. Poslije ćemo reći, dakle, Saul Alinsky je živio od 1909. do 1972. godine. I on je napisao jednu svoju poznatu knjigu, dakle, koja u prijevodu slobodnom se može nazvati Pravila za radikale. Pravila za radikale. I u ovoj svojoj knjizi on čak spominje Lucifera, koji je bio prva osoba koji je poduzeo nešto radikalno i da je uspio. Ovo ne zaboravite. I dakle, on također u toj svojoj knjizi spominje i zastupa ideje Thomasa Paine-a. Dakle, Thomas Paine je bio američko-britanski filozof, ujedno i književnik. Bio je, dakle, u dobu prosvjetiteljstva i poznata je njegova knjiga Doba razuma. Vjerojatno ste čuli, dakle, za tu njegovu knjigu Doba razuma. I ljudi koji se bave, dakle, naravno, analiziranjem i filozofskih misli i sadržaja knjige, zapazili su da u toj svojoj knjizi Thomas Paine u tri koraka, na jedan vrlo, rekli bismo, argumentiran način se obračunava sa kršćanstvom. A Saul Alinsky, dakle, između ostaloga, u svojoj knjizi spominje i Thomasa Paine-a. E sad, draga moja braćo i sestre, zašto sve ovo spominjemo? Ovdje je zapravo jedno pismo koje datira od 13. srpnja 1971. godine, gdje se Hillary Clinton, tada se prezivala, ne vidim dobro, da, tada se prezivala Rodham. Dakle, gdje se ona zapravo obraća ovome Saulu Alinskom da bi voljela s njim ostvariti kontakt, jer je jako oduševljena njegovim idejama. A dobila je odgovor iz njegovog ureda da je on trenutno bio na nekom putu u Aziji, ali po povratku da će biti moguće ostvariti taj kontakt. I taj kontakt je bio ostvaren. Kad razmišljamo o Benu Carsonu, ono što sam rekao, dakle, jedinstvena situacija se desila. Da jedan adventist se kandidirao na američkim predsjedničkim izborima.
Recite mi, evo, volio bih čuti par mišljenja vaših, kako ste reagirali kad ste saznali tu informaciju? Budite slobodni. Meni je bilo drago. Drago? Da. Zbog čega? Zato što pripada crkvi koju ja pripadam. Mhm. Je li bilo drugačijih razmišljanja? Da neće proći. Da, zanimljivo. Da, da, vrlo logično, naravno. A meni je bilo onako, što Zlatko, brat Zlatko reče, poprilično zanimljivo i bilo mi zanimljivije pratiti tu američku kampanju, utrku za predsjednike. A vjerojatno ste neki od vas, ne znam da li ste, Jutarnji list je objavio članak o Benu Carsonu. I onako, na jednoj cijeloj stranici je, dakle, vrlo realno i dokumentirano objavljeno tko je on, što je on i tako dalje. I između ostalog je bilo navedeno, dakle, da je on pripadnik Seventh Day Adventist Church, dakle, kršćanske adventističke crkve. Vrlo realan članak. A svi mi možda koji smo pokazali određenu dozu skepse, možda se pitali zašto jedan vjernik se upušta u jednu takvu kampanju. Možda smo imali razloga i za jedan takav stav. Međutim, gledajte šta se zapravo desilo. U određenom trenutku Ben Carson se povukao iz predsjedničke kampanje i sad pitanje da provjerim malo koliko pratite. Znate li što je on rekao, kakva je bila, koja je bila njegova uputa, koga da podrže američki građani? Trumpa ili Hillary Clinton? Trumpa. Ja vam moram reći da za mene je to bio onako poprilično šokantna informacija. Jer gledajte, kad, evo, manje više vjerojatno upućeni, kada slušamo poruke koje Donald Trump upućuje, jako su čudne, jel da? U posljednje vrijeme on je tako glorificira i oduševljen je sa ruskim predsjednikom Putinom. Evo sad, zadnji njegov istup je bio da kaže da je Putin bolji vođa od Obame. To jednostavno morate čuti, ne možete, ja upalim radio, obično ga slušam u autu, ne bavim se ja baš previše politikom, nemojte misliti da jesam. Ali neke informacije ne možete pobjeći od njih. I slušam što je Trump izjavio vezano na temu Putin i Obama. Donedavno, prema anketama i istraživanjima, Hillary Clinton je bila u određenom vodstvu. Međutim, sad se situacija promijenila. Donald Trump prelazi u vodstvo. Biti će jako zanimljivo pratiti tko će pobijediti. A vidjet ćete tko ima bolje šanse. I onda kad je Ben Carson rekao da treba podržati Donalda Trumpa, ja sam bio šokiran, iznenađen. Jednostavno sam mislio, nije moguće da on podržava takvu jednu osobu. I onda sam se malo prisjetio prije par godina kad smo onako obiteljski sa našim prijateljima iz Švedske bili u posjeti u Americi, išli smo tada i na generalnu konferenciju. Jedan cijeli dan smo proveli sa jednim bračnim parom koji su, dakle, naši vjernici, Amerikanci. I onda smo malo razgovarali između ostalog i o politici. Ja sam bio zaprepašten kakav stav oni imaju. Kao da slušate službeni stav Pentagona. I onda vidite jednostavno koliko mediji su moćni koji formiraju stav i mišljenje ljudi, bez obzira čak što su vjernici. I onda sam se pitao, nije li možda u jednom takvom društvenom kontekstu i Ben Carson jednostavno rekao to što je rekao, da treba podržati Donalda Trumpa. Međutim, gledajte sad nešto jako, jako, jako zanimljivo. Kad je riječ o Hillary Clinton, znate što, sa čime se obratio nakon što je odustao, dakle, Ben Carson od svoje kampanje i tako dalje, nedavno se obratio američkoj javnosti. Jedan dio iz svjetske javnosti je upoznat sa time. Nažalost,
prema izvorima koje sam ja uspio naći, u hrvatskom informacijskom prostoru samo sam na portalu dnevno.hr pronašao ovo što ću vam sad pročitati. A kaže ovako, dakle, Ben Carson je rekao ovo: junak i mentor Hillary Clinton je čovjek koji je svoju knjigu posvetio Luciferu, rekao je dr. Ben Carson, dodajući da bi Amerika trebala dobro razmisliti o tome želi li da netko čiji je mentor Saul Alinsky bude predsjednik te zemlje. Naime, osim što je Hillary Clinton svoje sluganstvo zlu pokazala kroz odgovornost za arapsko proljeće, gdje su stradale tisuće i tisuće ljudi, i osim što je kao ministrica vanjskih poslova vrlo glasno i oštro zagovarala uvjetovanje legalizacije abortusa svim zemljama koje žele biti dobre sa SAD-om, čime je zaslužna za milijunski genocid djece diljem svijeta. Umirovljeni neurokirurg Ben Carson upozorio je na njezina mentora, odnosno čovjeka od kojeg je Hillary pokupila svu filozofiju, čovjeka koji je njezin uzor u svemu i njezin heroj. Saul Alinsky, koji je svoju knjigu pod nazivom Pravila za radikale posvetio Luciferu, napisavši da je Lucifer izvorni radikal koji je stekao svoje kraljevstvo, pa ga kao takvog treba slijediti. Jedna stvar koju sam naučio Hillary Clinton je da je jedan od njezinih heroja njezin mentor Saul Alinsky. Napisala je čak diplomski rad o Saulu Alinskom. On je čovjek kojemu se uveliko divila, a on utječe na njenu cjelokupnu filozofiju. Sada ću vam ispričati nešto malo o Saulu Alinskom. Dakle, napisao je knjigu pod nazivom Pravila za radikale. Na stranici određenoj za posvetu on prvo daje priznanje Luciferu, izvornom radikalu koji je stekao svoje kraljevstvo. Teza knjige je kako iskoristiti kontroliranu anarhiju da bi se demokratska republika promijenila u socijalističko društvo. E sada razmislite o tome. Ovo je zemlja u kojoj naš temeljni dokument, proglašenje neovisnosti, govori o određenim neotuđivim pravima koji dolaze od našeg stvoritelja. Ovo je zemlja u kojoj naša zakletva domovini spominje da smo jedna nacija pod Bogom. Ovo je zemlja u kojoj na svakom novčiću u našem džepu i dolaru u našem novčaniku piše u Boga se uzdamo. Jesmo li onda spremni izabrati za predsjednika nekoga kome je uzor netko tko odaje priznanje Luciferu? Razmislite o tome. Sekularna progresivna agenda je oprečna s načelima osnivanja ove zemlje. A ako i dalje budemo dopuštali da izvlače Boga iz našeg života, Bog će se udaljiti od nas. Nećemo biti blagoslovljeni, a naš će narod propustiti i mi ćemo biti odgovorni. Naš će narod propasti i mi ćemo biti odgovorni za to. Ne želimo da se to dogodi, upozorio je Ben Carson u svom govoru američke ljude koji većinom izuzimaju duhovnost iz svojih života, pa su nerijetko potpuno nesvjesni da američki lideri itekako vjeruju dok zagovaraju ateizam i ostale liberalne radikalnosti kojima je jedini cilj odvojiti ljude od istine od Boga. Kako bi onda njihov Bog, prečesto je to sam Lucifer, kojeg više niti ne skrivaju, mogao zavladati? Ponavljam činjenicu da je ovo prvi put u povijesti Sjedinjenih Američkih Država da se kandidirao jedan adventist. Znate, na predsjedničke izbore u Americi teoretski može se kandidirati svatko. Teoretski, naravno. Ali da bi bio ozbiljan kandidat, mora itekako imati dobar background iza sebe. Pozadinu i sve ono što je u svom životu postigao. Draga moja braćo i sestre, recite mi, što mislite? Kakvu i koliku težinu imaju ove riječi što je Ben Carson uputio američkom društvu, a i šire? Je li imaju ikakvu težinu? Nije ovo izrekao bilo tko. Znate što kaže biblijski tekst? Tko ima uši, čut će. Tko ima oči, vidjet će. I sad gledajte što je jako zanimljivo.
Iako dolazi do promjene, dakle, u vodstvu, ovo što sam rekao, od nedavno Donald Trump preuzima vodstvo, što mislite, tko će najvjerojatnije pobijediti? Čuli ste za Bilderbergsku grupu, jel da? Znate što je stav Bilderbergske grupe? Da ni pod koju cijenu Donald Trump ne smije pobijediti. A kad oni nešto kažu, onda se zna da iza toga nešto stoji puno dublje. Ja znam, mi kad razmišljamo o jednoj, drugoj, trećoj osobi, nijedna nije idealan kandidat. Mi bi zasigurno vjerojatno rekli, pa najbolje bi bilo da pobjedi pravi kršćan kao što je Ben Carson, ali to u ovom svijetu gotovo da nije moguće, barem što se tiče Sjedinjenih Američkih Država. U drugim manje bitnim državama svijeta ima čak naše braće koji su na visokim položajima u državi, ali u Americi to nije baš izvedivo. Biti će jako zanimljivo pratiti tko će pobijediti i imajmo otvorene oči šta se zapravo dešava. Nije slučajno Bog podigao svoga slugu, Bena Carsona, da kaže ovo što je rekao. Nije slučajno. I on je svoju ulogu i svoju zadaću odradio. Jučer sam vidio jedan nevjerojatan video. Naime, to se desilo u Maleziji, gdje su ljudi vidjeli ogroman leteći tanjur. Ogroman. Možete pogledati, samo ukucajte, vidjet ćete. Ogroman, dakle, veliki leteći tanjur u sredini, onako kao nekakva svjetla kugla. I ljudi zaprepašteni, puni straha, zapomažu, gledaju, a to ide. O čemu je zapravo riječ? Šta se dešava? Ona druga sila, izvor laži i obmana, priprema teren. Za koga i za što? Za sve ljude ima obmanu i mamac. Za znanstvenike znanstvenu priču, za ateiste ima ateističku priču. Ali gledajte, draga moja braćo i sestre, pitanje šta je sa nama kršćanima? Hoćemo li mi prepoznati vrijeme u kojem živimo? Hoćemo li biti zatečeni dolaskom našeg spasitelja Isusa Krista? Jer će se stvari odvijati tako brzo. Znate, ovi današnji suvremeni fotoaparati, kad stisnete samo da slikate, gotovo da svaki pokret bilježe. Tako će stvari ići. Tako brzo će stvari ići. A mi živimo u vrijeme, u koje vrijeme? Živimo u vrijeme kada će vrlo brzo, jednoga dana, ovaj svijet biti zaprepašten. Jer će svijet doživjeti najslavniji događaj u čitavoj povijesti svog vremena i svoje epohe. Glazbenici su pjevali o tome, proroci navješćivali, pisci veličali, anđeli najavili, usta Gospodnja su rekla, nebo će se otvoriti. S glasom arkanđela i zvukom trube Božje, noge Galilejca s ožiljcima od čavala, izići će kroz vrata od bisera, te će sići kraljevskim putem između bezbrojnih zvijezda koje će sjati u svojoj slavi, kako bi se još jednom vratio na svijet nepravde i grijeha, ali ovaj put da uzme svoje i otkupi svoj narod. Pitanje za sve nas, draga moje braćo i sestre, hoćemo li biti spremni? Na kraju ću vam ispričati jedan svoj san kojeg sam ispričao. Niti sam umislio sebi da sam prorok, niti proročki sin. Ali jednostavno kad gledam svoj život i analiziram ga, imam uvjerenje da mi se Gospod s vremena na vrijeme obraća kroz san.
San ide ovako, dakle, nalazimo se na jednom velikom prostoru i zapravo u ratu smo. Na jednoj strani smo mi, narod Božji, ne vidim uopće vas. Dakle, ne vidimo se međusobno, ali znam. Znate, kad znate, mentalno tu smo. A na drugoj strani su naši neprijatelji. A ti naši neprijatelji su zapravo oličeni kroz njemačke naciste. I od svih neprijatelja vidim njihovog zapovjednika sa onom prepoznatljivom kapom i onaj dugački mantil. Ili šinjel, kako bi rekli vojnici. I znači, trebamo organizirati obranu jer će nas napasti. I sad mi dođe misao u glavu, tu pored mene je brat Hudek, Branimir, koji je dakle, inženjer u našoj crkvi, po struci inženjer, ali zašto ovo spominjem? Jer on se brine za crkvene nekretnine, građevne i tako dalje. I dođe mi misao u glavu da njemu kažem da postavimo ovdje na sredinu puško mitraljez, ali da to napravimo na taj način da ne stavimo ljude tu, nego da sa desne i sa lijeve strane nekako postavimo ljude koji će nekako na daljinski aktivirati paljbu. Jer će logično biti da će neprijatelj pokušati odmah neutralizirati taj puškomitraljez. I onda mi opet dođe misao kroz glavu, pa dobro, zašto ja to moram govoriti? Pa dobro, neću ni reći. I sve to meni brzinski odvija se, neću ni reći. U tom trenutku već neprijatelji napreduju. I gore naprijed, negdje lijevo je brat Bobo Mačeta. I on je pokušao pružiti otpor, ali gotovo. Neutraliziran. I dok sam ja pogledao, to je brzinom unije se odvijalo. Neprijatelji su zapravo nas pregazili. Od jedan put su dolje, skroz. I znate šta me je zaboljelo? Odmah sam se probudio nakon tog sna i razmišljao o čemu je zapravo riječ. Znate što me je zaboljalo u tom snu? Moja misao, zašto to ja moram reći, neću reći. Moje je da kažem. Ja smatram da je ovo jedan dio toga da kažem, da upozorim sve nas. Neka nam dobri Bog pomogne. Da dolazak našeg dragog spasitelja Isusa Krista bude slavni događaj. Da budemo spremni. Da ne budemo iznenađeni kao što dolazi lopov u noći. Još ću za kraj ispričati jedan istiniti događaj. Kad smo bili u Puli, vi koji ste bili u Puli u crkvi i u crkvenom stanu, tamo do one druge strane stube Jurine i Franine, kažu u Puli, je spavača soba. I dok je bio pokojni kolega Miodrag Piroški i njegova supruga Anđelka dok su bili na službi, njegova je supruga ispričala, jedan dan normalno pokojni Miodrag je otišao službom na teren, nije bio doma, a na spavačoj sobi je bio otvoren prozor. Prozor je tako nisko da možete izvana ući u spavaču sobu. I ona kaže, u jednom trenutku iz dnevnog boravka je ušla u spavaču sobu i čovjek u spavaču sobi. I ona njemu kaže, o, pa sigurno vi tražite moga muža, kaže, evo dođite, dođite ovamo, kaže, tu je on negdje, evo samo dođite, mislim da je negdje vani. I ona njega provede kroz dnevni boravak i hodnik, izvede ga vani. I ona njega kao, Miodrag, gdje si, evo jedan gospodin te traži. Naravno, nema njenog muža. A znate što ovaj čovjek kaže? Gospođo, ovaj prvi put ste tako prošli, ali pazite se. Lopov je došao da obavi svoj posao. Nije uspio. Naš dragi spasitelj Isus Krist upozorava da će doći kao lopov u noći. To nije njegova želja. To nije njegova namjera. On nas upozorava da imamo otvorene oči. A vjerujte mi, ona druga strana pokušava na sve moguće načine da nas uspava, da nas umrtvi, da nas onesposobi, da što dublje spavamo u svojoj udobnosti i svemu onome što nam je dobro, da se ne spremamo za Isusov dolazak. Neka nas dobri Bog blagoslovi da mi kao narod njegov
budemo spremni za to. Amen. Pomolit ćemo se Bogu. Dragi naš nebeski Oče, hvala ti za svu tvoju ljubav, predivne blagoslove koje nam daješ, koje su se u punini pokazale kroz našeg dragog spasitelja Isusa Krista. Hvala ti, dragi Isuse, što si ti dragovoljno došao na ovaj grešni planet, pokazao kakvom i kolikom ljubavlju nas ljubiš i da si sam otišao na križ Golgote, umro radi nas i radi naših grijeha, da bismo mi, vjerujući tebe, tvoje zasluge, tvoju žrtvu, mogli vječno živjeti. Hvala ti, Oče, za duha tvoga svetoga koji nam daješ, koji nas opominje, koji nas je doveo među narod tvoj, u crkvu tvoju. Nebeski Oče, molim te za svakoga od nas ovdje kako stojimo, pomozi nam duhom tvojim svetim da imamo otvorene duhovne oči, da imamo otvorene duhovne uši, da razumijemo vrijeme i ozbiljnost vremena u kojem živimo. Dragi Isuse, ti si obećao da ćeš skoro doći. Pomozi nam duhom tvojim svetim da ne budemo iznenađeni, nego da budemo radosni i pripravni za taj događaj. Hvala ti, dragi Bože, što nije naša bitka, što nije naš rat, nego ti to vodiš i mi se čvrsto pouzdajemo u tebe, u tvoje vodstvo. Blagoslovi svu braću i sestre koji nisu danas ovdje. Molimo te za prijatelje tvoje riječi, za cijeli tvoj narod širom svijeta. Molimo te i za naše sugrađane, za sve iskrene duše. Pomozi im duhom tvojim svetim da se one odazovu tvojemu pozivu. Hvala ti, Oče, i sve te to molimo u imenu našeg dragog spasitelja Isusa Krista. Amen.